već tjedan dana u zasjedanju i pripremili smo odluke kojima se ukida najveći dio uvedenih epidemioloških mjera, s time da bi i dalje ostala obveza korištenja medicinskih maski ili maski za lice za neke kategorije osoba, dok bi se nekim kategorijama osoba preporučilo korištenje maski. Također, dodatni element u korist ovakve odluke je dolazak toplijeg vremena, uz što se veže češći boravak na otvorenom i češće provjetravanje nego što je to karakteristično za zimsko razdoblje. Posebno bih želio istaknuti ovu odluku o nužnoj epidemiološkoj mjeri korištenja medicinskih maski ili maski za lice. Osnovna novost je što nju da kako omogućava povoljna epidemiološka situacija, tako da se ona nošenje maski propisuje kao obveza samo u okolnostima koje su i dalje procijenjene okolnostima visokog rizika, a u okolnostima koje su trenutno procijenjene okolnostima nižeg rizika daje se samo preporuka za korištenje medicinskih maski ili maski za lice. Maske će obvezno morati se koristiti samo u zdravstvenom sustavu, odnosno u zdravstvenim ustanovama, i to kod zaposlenika, ali kod pacijenata i svih osoba koji iz bilo kojih razloga dolaze u prostore zdravstvenih ustanova i zaposlenici ustanova socijalne skrbi koje pružaju uslugu smještaja za starije osobe i osobe s invaliditetom i posjetitelji korisnicima. Osnovna, dakle, razlika u odnosu na staru odluku je da će korištenje maski u najvećoj mjeri, osim u ovim okolnostima u kojima je njihova primjena obvezna, ovisiti o individualnoj procjeni i odgovornosti pojedinca, a ne o nadziranju i zapriječenim sankcijama. Druga odluka koja će ostati na snazi je odluka o privremenom ograničavanju prelaska preko graničnih prijelaza Republike Hrvatske. Znate da smo tu usklađeni i sa preporukama Europske komisije. U odnosu na staru odluku, najvažnija promjena je da više nema zabrane ulaska u Republiku Hrvatsku, bez obzira iz kojih zemalja i zbog kojih razloga se dolazi. Naime, državljani trećih zemalja koji će dolaziti u Hrvatsku moći će prelaziti granicu bez dokazivanja razloga zbog kojeg dolaze, to jest bit će dovoljno da ispunjavaju epidemiološke uvjete, odnosno dovoljno da posjeduju COVID potvrdu. Što se tiče osoba koje u Hrvatsku dolaze iz Europske unije, dakle iz država članica Europske unije, njima više neće biti potrebne COVID potvrde za ulazak u Hrvatsku.